Dobar dan, u programu HRV-a slijedi Nedjeljni magazin. Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedjelja. Nedjeljni magazin Hrvatskog radija Vukovar. Nedjeljni magazin. S nama svaki tjedan završava, ali druženje tek počinje. Nedjeljni magazin HRV-a. Nedjeljnom magazinu želim sretan rođendan. Sretan rođendan. Nedjeljni magazin. Sretan ti rođendan. Sretan rođendan nedjeljnom magazinu. Sretan rođendan nedjeljnom. Sretan ti rođendan. Nedjeljnom magazinu želim sve najbolje za prvi rođendan. Nedjeljni magazin. Sretan rođendan. Nedjeljnom magazinu želim još puno uspješnih nedjeljnih popodneva. Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. U nedjelju 29. studenog Nedjeljni magazin slavi svoj prvi rođendan. Pripremili smo vam hrpu iznenađenja, a specijalni gosti su nam... Ko si ti? Jako sam htjela pohvaliti vaš magazin, jer svaka žena sluša magazin. Bijele udovice u studiju HRV-a. Svaka slušateljica i slušatelj mora se željeti sretan rođendan. Potuži se, Zuzi se potuži. Svi se čujemo u Nedjeljnom magazinu. Kaj ne? Ko si ti? Čestitajte nam i vi rođendan. Pošaljite čestitku na adresu Hrvatski radio Vukovar, dr. Franje Tuđmana 13, 32 000 Vukovar. Najkreativnija i najzanimljivija čestitka se nagrađuje. I u drugoj godini s vama vaš Nedjeljni magazin. Ko ne sluša tvoj magazin nije in. Sam to dobro rekla.